Budi sretan ako u čovjeku prvo vidiš čovjeka, a tek onda ko je, kojoj vjeri pripada, koje je nacije i odakle dolazi. Budi sretan ako te tuđi uspjeh obraduje, umjesto da u tebi probudi zavist. Budi sretan ako si od onih koji ljudima pomažu, a ne od onih koji im odmažu. Budi sretan ako ne moraš poniziti drugog čovjeka da bi se ti osjećao većim. Budi sretan ako možeš učiniti dobro djelo i otići, a da niko nikada ne sazna da si ga učinio. Budi sretan ako imaš empatiju za tuđu bol, čak ni kada je zadesila nekoga koga ne voliš. Budi sretan ako ti je srce još uvijek mehko u svijetu koji te svakodnevno pokušava učiniti grubim. Budi sretan ako ti se život nije sveo na to da ugrabiš što više, nego da ostaviš nešto dobro iza sebe. Budi sretan ako nisi sa ljudima samo iz koristi. I na kraju, ako si se pronašao u ovom videu, budi sretan, jer to znači da si još uvijek čovjek.